Poštovani gledatelji, dobro vam veče, dobro veče sirotinjo moja, dobro vam veče rektalni alpinisti, dobro veče zatvorenici, glumci, sjaju i bijedo Bosnivuda. Naime, dragi moji, znači, nevjerovatno je, čitao malo prije novine i uglavnom, znači, oni su se danas uspjeli nešto da se dogovori. I sve novine, uglavnom to tematiziraju temu malo svjetlo u velikom tunelu, u smislu, eto, napokon, znači, on se uspjeli dogovoriti. Pitanje, dragi moji, sve to u redu, sve to pozitivno, znači, onaj dokument o kojem smo jučer, znači, faktički pravili video, on je danas doslovno potvrđen, ali, znači, ima tu par stvari koje zapadaju za oko, koji moram, znači, dragi moji, da vas obavještim. Znači, ove izmjene izbornog zakona i šta je predloženo ovim izmjenama, znači, ima tu, kao sam već rekao, pozitivni stvari, ali predloženo je, dragi moji, znači, obavezno glasanje svih državljana Bosne i Hercegovine. Inače vam, dragi moji, slijede prekršajni nalog i novčani kazne, pa tako, ne mogu oni sebi, kao što vidite, dragi moji, da priušte da vi ne izađete na izbore, jer svaki glas je bitan, znači čak i one glasove što ukradu, naravno i oni su bitni, ali vi živi, ba čovječe, vi ste još bitniji, oni što su umrli, on svakako s nebitno, oni su već umrli, znači svaka čast, znači mrtvacima, o mrtvim najbolji. Znači, diktatura, dragi moji, totalni komunizam, pa kako, gdje, ja još nisam čuo, znači, da postoji i jedna država na svijetu gdje je obavezno glasanje svih državljana, gdje je obavezno, dragi moji, glasanje svih državljana. Da li je vama to jasno? Znači, vi ako, to je prije, oni su to prije, dragi moji, nazivali građanska dužnost. Ti si, znači, faktički bio dužan da izađeš, jer ti njima nešto duguješ, a istina je, znači, da on duguju tebi jer si ti postavio na vlast, znači, ti njima duguješ da ti izađeš na izbore, faktički da im ponovno dadneš glas. A sad im više, dragi moji, znači, to ne dužuješ, znači, nisi im dužan, nego si ti sad obavezan da izađeš i da im dadneš glas, jer inače, ako ne izađeš i ne dadneš im glas, srijedi prekršajni nalog i novčana kazna, ako nemaš para, ne gine ti tvorza, diktatura, pa o čemu ja cijelo vrijeme govorim, znači da ovi što su nakon rata došli na vlast, svakako jesu bili svi komunisti, samo su promijenili dresove, znači i prešli u druge klubove, i odnosno osnovali nove klubove i nazvali se demokrati. I oni su sad demokrate, u stvari su prekriveni kapitalisti, znači narkomani i mafijaši. Uglavnom, znači da skratim ovaj video, sve je to lijepo, oni su se danas nešto uspjeli da se dogovore, sve lijepo, živimo u zemlji snova, živimo u zemlji, znači, u kojoj teče med i mlijeko, u kojoj cvjetaju ruže i orhideje i šta ga ja više ne znam šta sve ne. Znači, tako nam on to danas, znači, mediji predstavljaju, a istina je, znači, da ima pozitivnih stvari, kao što sam već rekao, ali ovo je jedna, znači, stvar o kojoj sam morao, ispričavam se, znači, da vas obavijestim, jer ovo nema, ja mislim da ovo, dragi moji, znači, nema nigdje na svijetu, da, znači, ti si faktički obavezan da izađeš na izbore i ako ne želiš, bit ćeš, znači, prekršajno gonjen i samim time novčano kaznen, a vjerovatno, kao što sam već rekao, ako nemaš, znači, repe da platiš faktički tu kaznu, onda ti ne gine tvorca. Eto ga, dragi moji, što se mene tiče, što se tiče ovog videa, to bilo tu. Naravno, koji svaki put, ako vam se video, lajkajte ga i podijelite da dođe do što više ljudi. Ako već niste, pretplatite se na kanal. Također, ako želite, pridružite se obitelj, odnosno, postanite član kluba. I do idućeg gledanja i vidim vas.